what you want. She won't fuck with me cause baby don't want one. It's a cold but you is a bright one. Now they see a light cause baby you the right one. Dancer, she got me moving like she's Spanish. Pozdrav i dobrodošli na moj kanal. Danas ću vam pokazati kako radim varivo od mahuna. Prvo što ću napraviti je oguliti rajčice, očistiti ih od špica i narezati ih na male komadiće. Mrkvu sam očistila i narezala na kockice. Isto sam napravila i sa kapulom. Pripremila sam i mahune. Češnjak sam očistila i usitnila. Peršin sam nasjeckala. U teću ću ulit maslinovo ulje i pustiti da se zagrije. Dodajem mrkvu koju ću promiješati i ostavit ću da se dinsta nekih 5 minuta. Dodat ću i soli da bolje omekša. Dodajem i kapulu, dobro ću promiješat i ostavit ću još 5 minuta da se dinste. Dodajem rajčicu i ostavit ću još 2-3 minute. Sada dodajem mahune. Sve ću dobro promiješat. Sad dodajem sol, papar, vegetu i slatku crvenu papriku. Opet ću dobro promiješat i ostavit ću da se dinsta nekih 5 minuta. I sad dodajem vodu. I ostavit ću nekih 30 minuta da se kuha, eventualno ako mi zafali vode još ću malo dodat. I pred sam kraj kuhanja dodajem peršin.
Ako ste isprobali recept, pišite mi svoje dojmove. Silence was good.